Pozdrav, ja sam Neo Spektor Mate i danas pred nama imamo ovaj sivi Citroen C4 sa 1.2 benzinskim motorom, snage od 81 kW. Auto je izvanredno čuvan, nema nikakvih tragova oštećenja niti udubljenja. Te je sve u prvom laku, znači nema tragova da je bio lakiran. Sad ćemo pokazati u praksi kako to izgleda. Znači sve do 180 mikrona je tvornički lak. Isto tako, auto je bogato opremljen, a od opreme izvana bi vam izdvojio prednje parking senzore, imamo prednje maglenke, isto tako ove alu felge lijepe, te zadnje stakla su tonirana i imamo stražnje parking senzore. Auto je dosta prostor za jednog hatchbacka, sad ću vam pokazati u GB-ku kako to izgleda. Ima puno prostora, ovdje ispod imamo rezervni kotač pune dimenzije sa dizalicom naravno. Naravno, stražnja klupa je preklopna, sad ću vam pokazat. Evo da vidite. Evo i ovako se dobio onda. Sad ću vam pokazat kako auto radi. Auto ima pređenih samo 79.137 km. Isto tako, prošli smo ga sa uređajem za dijagnostiku te utvrdili da je sve u redu. Imamo ovdje unutarnje opreme, imamo tempomat, imamo znači senzore mrtvog kuta, isto tako posebni gum za paljenje parking senzora ako treba, te svjetla su automatska, svi podizači prozora su na struju, isto tako vanjska ogledala i sklopila su. Unutrašnje ogledalo je automatski zatamnjuće. Ovdje imamo isto tako navigaciju te touch screen. Može se ovako pa maknuti ako treba. Imamo dvozonsku automatsku klimu. Te ovdje imamo USB priključak. Auto će danas biti oglašen na našoj Nestar platformi gdje možete dogovoriti svoju probnu vožnju, gdje dolazimo mi kao Neo Spektori. Pa se tamo vidimo. Pozdrav!